Sveti otac Franjo je posredstvom dikasterija za promicanje cjelovitog ljudskog razvoja donirao 100.000 eura putem Hrvatskog Caritasa za stanovnike na potresom pogođenom području na Banovini. Uplaćena donacija namijenjena je Hrvatskom Caritasu za žurnu pomoć i podršku u stradalom stanovništvu. Dikasterij je donaciju Hrvatskom Caritasu proslijedio posredstvom apostolske nuncijature u Republici Hrvatskoj, o čemu je nunci monsignor Giorgio Lingva pisanim putem obavijestio predsjednika Hrvatskog Caritasa, monsignora Božu Radoša. Hrvatski Caritas zahvaljuje Svetom Ocu Franji na iskazanoj molitvenoj blizini i materijalnoj pomoći kako bi stanovnici koji su ostali bez krova nad glavom privremeno bili zbrinuti u sigurnom i toplom prostoru, kazao je predsjednik Hrvatskog Caritasa, varaždinski biskup monsignor Bože Radoš. Crkva u svijetu, kriza i ljudske patnje. Tema je 61. teološko-pastoralnog tjedna. Uvodnu riječ nakon molitve na otvorenju je izrekao kardinal Josip Bozanić. Podsjetio je na prvi teološko-pastoralni tjedan koji se održao sada već davne 1961. i osvrnuo se na aktualno stanje kušnje i krize kroz koje svi prolazimo. Da bismo bolje proniknuli ono što se događa u trenucima krize, kako osobne, tako i društvene, potrebno je suočiti se s otajstvom zla i strpljenjem nedužnih. Svijest o zlu, koji nas želi zarobiti tjeskobom, pokolebati međusobno povjerenje i zatvoriti nas u sebičnost, osvjetljava vjera koja tješi, dok zajedno prolazimo kroz vrijeme kušnje i stradanja. Apostolski nuncij u Republici Hrvatskoj, Giorgio Lingva, nadovezao se na riječi kardinala Bozanića, rekavši kako crkva ne smije biti u miru sve dok vidi čovjeka koji pati. Kriza i patnja oduvijek su prisutni u svijetu ljudi, a glavna zadaća crkve je upravo zapaliti svjetlost nade u tamama uzrokovanim krizom i patnjom. Dati smisao onome što se na prvi pogled čini besmislenim. Rektor Damir Boras kazao je kako mi vjernici imamo već 2000 godina nadu koja rađa vjeru, a Sveučilište u Zagrebu ima važnu misiju odgajati mlade ljude kako bi u društvo ugrađivali najizvrsnije ljudske, odnosno kršćanske vrijednosti. I Sveučilište u Zagrebu ima misiju stvarati ljude koji će drugima olakšavati bol i tugu i davati nadu. To je naša prvenstvena misija, odgajati ljude. Iako na sveučilištu danas ima ljudi koji su zaboravili na vjeru, to im možemo i oprostiti, ali su zaboravili na ljudske kršćanske vrijednosti koje moramo svima davati. One su, moram reći, neovisne o vjeri, spada u svakom ljudskom biću, ali vjera je ta koja nam to pojačava i koja nam daje pouzdanje da se može, da se mogu stvari popraviti. Između predavanja na teološko-pastoralnom tjednu predstavljena je i monografija Katoličkog bogoslovnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Dekan Katoličkog bogoslovnog fakulteta, profesor Mario Cifrak, istaknuo je kako je monografija izišla u rujnu prošle godine. I to povodom 350 godina Katoličkog bogoslovnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Ona je, kako je rekao, ogledalo 3,5 stoljeća rada fakulteta. Ova monografija svjedoči da je naš fakultet proživio bogatu povijest koja je bila stalno povezana s historijskim zgodama i nezgodama hrvatskog naroda, kazao je dekan Cifrak. Na blagdan obraćenja Svetog Pavla, posljednjeg dana molitvene osmine za jedinstvo kršćana, apostolski administrator Dubrovačke biskupije i riječki nadbiskup, koadjutor monsignor Mate Uzinić, predstavio je svetu misu u katedrali Gospe Velike u Dubrovniku. U svojoj propovjedi nadbiskup Uzinić kazao je kako samo obraćenje može učiniti da ono što Bog želi, a želi da budemo jedno, ponovno u stvarnosti i bude. Svi se mi više trebamo povezati s Isusom, Kristom, Nazarećaninom. Svi moramo više biti bliži njemu. Svi moramo svoje biti kršćani, biti crkva, iz njega izvoditi.
To je onaj evanđelski ulomak koji govori o trsu i lozi, lozama. Evo, svi smo mi mladice na tom trsu. A o tom hoćemo li doista biti plodni, pa i plodni tim važnim plodom za koji sada molimo, plodom jedinstva, to ovisi o tom koliko smo doista nakalamljeni na taj trs. Neka nam Sveti Pavao i crkva prvih vremena koja se nije osvrtala na njegovu prošlost i tomu spočitavala budu primjer, kako bismo usmjereni prema naprijed prepoznali jedni druge u onom poslanju koje svi imamo i bili više Kristovi, bili više jedno, zaključio je na kraju monsignor Uzinić. Zbog epidemioloških razloga, ove godine izostao je ekumenski susret u Dubrovniku, a župnim zajednicama bilo je preporučeno da se na svojim misnim slavljima pomole na tu nakanu. I Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vas da...